Včerašnja utrka je puna noviteta. Kao prvo, debi Alternola, novog goriva obaveznog za sve vozače. Kao drugo, sama staza. Staza kakvu još nismo vidjeli. Lovro, na koji način ovo natjecanje funkcionira? Dakle, Veljko, sve 3 utrke se održavaju na gradskim ulicama pretvorenim u trkaće staze. To znači da bi start trkačih automobila, odnosno bolida i formula, trebao biti spektakularan. Očekujte da Francesco Spaligumi povede vrlo rano. IGT i turistički automobili, kao što je Španjolac Camino, trebali bi se izboriti za svoje mjesto, iako sumnjam da će to biti dovoljno da zaustave Francesca Spaligumija na putu do pobjede. Oho, zadrži konjsku snagu. Zaboravljaš najvažniju stvar. Zemljani dio staze je u ranom dijelu utrke. Biće to dobra prilika za izjednačavanje snaga. Relijaš Roland Volan računa na tom dijelu staze steći veliku prednost. Ne zaboravimo ni munjevitog Jurića. Njegov učitelj Hudson Hornet bio je jedan od najuspješnijih trkača na zemljanim terenima. Po mom mišljenju, Jurić je najspremniji vozač za ovakvu stazu. Zaista, Neno, mislim da si moraš očistiti vjetrobran. Još uvijek ne vidiš jasno stanje stvari. Francescu nema premca. E pa, vrijeme je da to provjerimo. Natjecatelji su već na startnim pozicijama. Brzina. Ja sam brzina. Ma daj, ti si brzina. Onda je Francesco 3 put brzina. Francesco je 3 put brzina. Francesco voli taj Jurići. On me tako dobro nabrijao. Totalno ću ga razbit danas.